Večer, poštovani gledatelji, vrijeme je za treći dnevnik. Ostanite s nama. Svih 8 oporbenih klubova zatražilo osnivanje saborskog istražnog povjerenstva. Bliži se zima, broj novo oboljelih i dalje visok, stožer najavljuje strože mjere. Pogoršava se epidemiološka slika u Europi, drugi dan zaredom više od 60.000 novo oboljelih. Oporba je u Saboru predstavila prijedlog odluke o osnivanju istražnog povjerenstva koje bi trebalo utvrditi eventualna ometanja ili druge nedopuštene utjecaje vlasti na istrage korupcijskih afera. Slijede sport, vrijeme i vijesti iz kulture. Hvala vam i doviđenja. Dobar večer, poštovani gledatelji u vijestima iz kulture. Ostanite s nama i pogledajte. Djela svjetski poznatih umjetnika iz Berlinske galerije Societe u Zagrebu. Susreti s poznatim umjetnicima, književnost, pamćenje i zaborav u novoj knjizi Branislava Glumca. Mnogi do sad nepoznati detalji o bendovima Novog Vala u novoj knjizi Dušana Vesića. U Zagreb prvi put dolazi cijenjena berlinska galerija Societe. Već sutra smo ponovno s vama, poštovani gledatelji. Današnje vijesti iz kulture priveli smo kraju. Lijepi pozdrav.